Čitava ova priča. O slučaju Žalac razgovaramo i s mojim sljedećim gošćom, to je Sandra Benčić, zastupnica stranke Možemo u Hrvatskom saboru. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Tražite saborsko istražno povjerenstvo o funkcioniranju SAFU-a, o funkcioniranju gospodina Petrica na čelu te ustanove. Prvo, hoće li biti dovoljno potpisa? Pa dobro, ja sam sigurna da će oporba skupiti dovoljno potpisa da bi se takva inicijativa pokrenula. Ono što je ključno pitanje je da li će većina zastupnika glasati za to da se osnuje to istražno povjerenstvo. Kao što znate, prethodne inicijative za osnivanje istražnih povjerenstava koje su također bile na tragu ispitivanja nepravilnosti primjerice u pravosudnom sustavu, sustavu zapravo istražnog, predistražnog postupka, je opstruirao HDZ, odnosno njihova većina. Naravno da njima nije u cilju da se zapravo neke stvari otvaraju. Možete li ovaj put drugčije očekivati njihovo ponašanje, jer vaš kolega zastupnik HDZ-a Habijan jutros je objašnjavao da postoji dovoljno tijela koji se bave ovom pričom. Pa ni Andrej Plenković ne djeluje baš pretjerano spremno za to. Dakle, za svako istražno povjerenstvo koje smo predlagali do sada, oni govore da postoje neka druga tijela u državi koja to sjajno rade, ali vidimo kako rade. Uvijek negdje njihovi čelnici, jel, završe na naslovnicama i potom u Remetincu. Tako da, to je njihova kontinuirani argument. Dakle, to nije potrebno istražno povjerenstvo jer to neka druga tijela rade. A zašto su važna istražna saborska povjerenstva, to sam već napominjala u javnosti, iz razloga što istražna povjerenstva rade javno. Dakle, u realnom vremenu sva ispitivanja, sve što se događa, svi razgovori su javni u potpunosti i građani ih mogu pratiti. To je jako bitan element. I drugi element, ne postoji ni jedan dužnosnik koji si može priuštiti da se ne odazove. Dakle, svako ima obavezu odazvati se na poziv istražnog povjerenstva i svjedočiti pred istražnim povjerenstvom, osim u onom dijelu kojem bi odavao određene državne tajne, za što postoji onda posebna procedura. Međutim, mora se odazvati i to pod prijetnjom novčane kazne. Bude li ipak prilike, koga biste voljeli vidjeti kao svjedoka pred tim istražnim povjerenstvom? Pa dakle, ja mislim da je ključni cilj tog istražnog povjerenstva je zapravo detektirati da li je bilo političkih pritisaka, ne samo u ovom slučaju, nego općenito pri dodjeli sredstava iz fondova Europske unije, da li je čelnik SAFU-a i u nekim drugim situacijama davao upute, naputke ili usmjeravao kome da se sredstva dodijele ili ne dodijele, da li da se dodijelju korekcije ili ne, ko treba dobiti ugovor o određenoj javnoj nabavi. Dakle, jer ako je toga bilo još, tada imamo ozbiljan problem. Jer Središnja agencija za financiranje i ugovaranje trebalo bi biti neovisna i autonomna u odnosu na političko odlučivanje i na vladu, jer ona zapravo kontrolira potrošnju europskih sredstava. A s druge strane, gospodin Petric je član HDZ-a. On je po političkoj liniji izabran, on je ima i poziciju, dakle funkciju u HDZ-u. I još sada vidimo da je direktno bio uključen da po političkom nalogu dodjeljuje određene ugovore prijateljima bivše ministrice Žalac. Dakle, ovaj slučaj, ja vam moram reći, 2017. kad je bila ova situacija prva sa prvim natječajem, to jest nije bio natječaj, nego... To je bio pokušaj, kaže EPO. Tako je, to je bio pokušaj. On nije uspio samo zato što se jedan od drugih potencijalnih interesenata žalio, jel? King ICT. S time da su se žalili što nema natječaja. Ovo puta u drugom pokušaju natječaja bilo, ali je bilo otvori zatvori. Međutim, šta sam htjela reći? Već tada, u poslovnoj zajednici, se znalo o čemu se radi. Da ministrica želi dodijeliti svom prijatelju taj posao. Jer to nije prvi put da oni rade zajedno. I sada bi zapravo bilo i na vama medijima da se pogleda koliko ugovora su tvrtke gospodina Šimunca imale i sa ministarstvom, ali ne samo sa ministarstvom, nego i sa županijom u kojoj je prethodno radila ministrica Žalac. Tako da to nije veza koja je počela 2017. Ona traje dugi niz godina i zapravo možda je sad i vrijeme da se razotkrije koji je to generalno modus operandi kod dodjele ugovora iz EU fondova, posebno ovakvih ugovora o javnim nabavama. Pritom spominjete HDZ-ovske veze gospodina Petrica. Ima tu i dubljih ili možda slojevitijih odnosa. Petric je u kumskim odnosima sa bivšim ministrom
Tolušićem, koji je također šampion iskorištavanja europskih sredstava sada u svom vinarskom poslu. S druge strane, gospođa Žalac se itekako spominje i u aferi vjetroelektrane, u kojoj još uvijek imamo mnogo pitanja za ministra Ćorića. Tako je. Dakle, sve ovo, a vidjet ćemo i šta će biti sa gospodinom Tolušićem, sve ovo upućuje na to da premijer Plenković nije uspio ni u prethodnom mandatu, evidentno niti u ovom, niti kontrolirati korupciju u HDZ-u i u vladi, niti ne uspijeva više kontrolirati u potpunosti to da se ta korupcija razotkriva, što je dobra vijest. Ono što je loša vijest je to da on zaista ne može kontrolirati korupciju u HDZ-u. I mi trenutno sa ovim cijelim slučajem, imajući u vidu sve slučajeve koje smo imali ove godine, korupcijske slučajeve unutar HDZ-a, zajedno sa presudom toj stranci, dakle da je za koruptivno kazneno djelo, dakle možemo reći da imamo ozbiljnu krizu vlasti. Ja zaista ne mogu zamisliti da postoji vlada bilo gdje u EU koja je u godinu dana imala sve ove afere i presude dakle, ili pokretanja postupaka u smislu dizanja optužnica, i da premijer nakon svega toga govori da se radi o detaljima. O detaljima. Mi govorimo o stotinama miliona kuna vrijednim aferama, ako ne i više, koje se svaki danom, svaki mjesec imamo novu aferu, svaki mjesec imamo novog bivšeg ministra ili sadašnjeg dužnosnika koji pada. Dakle, jedino ko tu bi trebao podnijeti po meni sada odgovornost je zaista premijer Plenković, koji mora reći javnosti što se to događa i mora, ako ne može kontrolirati vladu i dužnosnike u smislu korupcije, onda on sam mora podnijeti odgovornost. Ali da je Andrej Plenković kojim slučajem ovdje u ovom studiju sada, on bi vam sigurno odgovorio da njegov HDZ nema nikakve veze sa HDZ-om Ive Sanadera. Tako je, on bi to rekao i zato bi ga ja uputila da gleda za frkanciju na Twitteru koja traje već 2 dana, čeka se najnoviji HDZ. Jer kad je bila presuda Ivi Sanaderu, onda je Plenković govorio, ali mi nemamo veze s tim HDZ-om. Međutim, sad evo imamo optužnice za njegovu ministricu koju je osobno izabrao, da pače koji dalje govori, jučer govori da je sjajna, dakle sjajna ministrica, evo danas u Remetincu, kao i njegov osobni izbor, gospodin Petric, za kojeg je tad već znao, dakle, da je dio ove afere, kad je maknuo ministricu Žalac, znao je da je Petric dio te afere i ponovno ga je premijer imenovao na čelo SAFU-a 2020. godine. 2020. godine, dakle 2 godine nakon što je započela afera Žalac. Još jedan detalj koji bih vas zamolio da komentirate, to je uloga USKOK-a u čitavoj ovoj priči. Dakle, krajem 2018. i 2019. gotovo sve ove informacije su bile objavljene u medijima. Tako. E sad, ako ne od prije, onda barem od 2018. Ta priča dozrijeva u USKOK-u i nije dozrijela, nego evo sada europska javna tužiteljica, gospođa Laptoš sa svojom ekipom, s kojom radimo trag 5 mjeseci, pokrenula čitavu priču. E pa to vam je tako, kada se namjerno ne imenuju prave osobe na čelo USKOK-a ili na čelo DORH-a, kao što je gospođa Laptoš, pa onda oni odu raditi za druge institucije, evropske institucije, i srećom evo dobe priliku rješavati ono što ona tijela koje su zapravo te osobe po meni trebale biti na čelu i biti jedne od ključnih osoba, dakle nisu mogle u svojoj državi napraviti. Zašto? Zato što kadroviranje u ovoj državi ide tako kako ide, jel? A rezultate toga možemo vidjeti. Dakle, podsjetit ću, svi ovi detalji su bili poznati odmah, zato što se ovdje radi o dijelu koje je vidljivo iz same dokumentacije. Znači, nije potrebno da imamo, ne znam, prisluškivanja, razgovore, ono, dakle, sve je vidljivo. Da je bio pokušaj namještanja direktne dodjele, da je nakon toga išlo namještanje natječaja, sve se to znalo. Šta je radio USKOK i DORH 3 godine? Evo, ja ne znam, 3 godine. Jučer, nakon što je čuo za vašu inicijativu za osnivanje istražnog povjerenstva, premijer Plenković prilično je burno reagirao, ako to tako mogu reći, i iznio je niz kritika na vas osobno. Poslušajmo ih pa ćete ih komentirati.
Ne znam za tu inicijativu. Benčić kao osobito je ova koja ne suspreže mržnju. Dakle, ona je jedna od onih kad dođete u Sabor i kad odgovarate na pitanja, to eruptira. To se vidi na izrazu lica, to se vidi u retorici, to se vidi u nervozi, to se vidi iz trbuha o čemu se radi. I to je jasno. I dakle, sve što od njih ide, ide za tim da se nanese politička šteta HDZ-u. Dakle, to je sasvim jasno, ja to moram sad nacrtati, ali sve što čujete od ljudi poput njih ima samo taj cilj, nikakav drugi. Zna se koje su procedure za istražna povjerenstva. Ja, što se nas tiče, ne mogu komentirati nešto što nisam vidio, ali znam koji je politički okvir i koji je smjer. Mrzite li HDZ? Dakle, ja ću samo probati iz ovog izvaditi nekoliko tvrdnji premijera Plenkovića. Benčićka, ova, mržnja, trbuh. Dakle, oko toga je on konstruirao neku rečenicu koja zbilja nije dostojna jednog premijera. Mislim, jednostavno ovakav način govora o nekome, nazivati nekoga ovaj. Mislim, meni je to zaista, evo, moram reći, poražavajuće. I kao nekome koje je političar da uopće sam u areni u kojoj se tako razgovara. Međutim, premijer Plenković je ovime pokazao da je izrazito nervozan. Jer je svjestan ovoga što sam vam prije rekla. On je svjestan da ne može kontrolirati niti vlastitu stranku, niti vladu u smislu toga da suspreže sve te svoje članove posilne od korupcije. On to jednostavno ne može kontrolirati. Onda kontrolira HDZ. On ih ne kontrolira, u smislu on ih ne može tu stranku transformirati u stranku u kojoj neće biti korupcije. To je jasno i on to vidi i onda je nervozan svaki puta kada se naravno razotkrije nova korupcijska afera i nakon toga smo mu svi mi krivi. I ja ću reći, evo, jedna od njegovih tvrdnji koje potpuno pokazuje da se pogubio je tvrdnja da je meni cilj nanijeti političku štetu HDZ-u. Pa mislim, ja sam oporba. Mislim, da, cilj mi je, dakle, razotkrivati probleme koje radi vladajuća stranka. Međutim, ja sam isto tako jučer i poručila da mi je on jako dobar partner u tome. Zaista mi pomaže. Jer kako da kažem, da nam on ne daje na volej sve ove afere, nama bi vjerojatno posao bio nešto teži. Međutim, korupcije se u HDZ-u, da oporba ništa ne radi, a radimo, dakle, bi iskakala sama od sebe svaki mjesec. Pa dakle, oni su, koliko su samo saborskih zastupnika morali promijeniti zato što su protiv određenih pokrenuti postupci. Pa ja mislim da su oni za neke izborne jedinice već došli do kraja liste. Dakle, još koji ode, neće imati zamjenu. Pa, dakle, samo kad pogledate, od početka mandata, godina dana je prošla. Tako da, prvo, mislim da premijer Plenković ima ozbiljan problem sa izborom svojih suradnika. Drugo, on se mora suočiti sa činjenicom da mu izbor niti ne može biti, bog zna kako, bolji, iz razloga što je 30 godina motivacija za učlanjivanje u tu stranku bila upravo to. Da se neko ogrebe za sebe i da napravi svoju malu klijentelističku mrežu preko koje će izvući 10 miliona, neko 50 miliona i tako dalje. Ali u periodima kada HDZ nije bio na vlasti, državu je vodio SDP, ni oni se ne mogu pohvaliti sa time da su iz tih perioda izašli bez da moraju krenuti leđa nekim svojim članovima. Imamo li mi onda kontinuitet korupcije u Hrvatskoj koji građane dovodi u situaciju da prestanu reagirati na ovaj problem? Možda zato što više ne vjeruju da je uopće u Hrvatskoj moguće funkcionirati na vlasti bez korupcije. Mi imamo nekoliko problema. Jedan je taj kontinuitet korupcije. Međutim, ja zbilja moram reći, ne možemo stvari na taj način stavljati u istu ravan. Korupcija koju proizvodi HDZ u usporedbi s bilo kojom strankom, sa svim ostalim strankama zajedno, je apsolutno neusporediva. Financijska šteta, društvena šteta, razina upornosti u kriminalitetu i u kriminalnim namjerama neusporediva sa bilo kim drugim. Tako da, samo da to ne stavljamo u isti koš. Međutim, ono što je ključni problem ovog društva je da smo mi izgubili pojam i važnost rada za javno dobro,
i da je zapravo zbog cjelokupnog urušavanja sustava vrijednosti koji se uvijek događa na, u nekakvim tranzicijskim periodima, pa se dogodio nama 90-ih, još smo imali i rat, i ratno i poratno stanje, dogodio se zbilja jedno urušavanje vrijednosti unutar kojih je zapravo došlo do neke prešućene možda, ali zapravo svugdje prisutne maksime da se svako mora snaći za sebe i da je svako za sebe. I tu je ideja društva, društvenosti, zajedničkog i javnog, kao važnog, izgubljena. To se vidi danas i u ovoj COVID krizi. Svi se ponašaju kao da je svatko za sebe. Kao da ono što je zajednički interes kojem i solidarno zapravo koji moramo iskazati u ovim trenucima, nebitna. Nego svako zaključuje za sebe, neka odluči za sebe i svako živi za sebe. A nije tako, živimo u zajednici. Jel? I zajednica da bi opstala, zaista mora stavljati javni interes iznad privatnog interesa. A to smo izgubili. Na samome kraju ja ću vas zamoliti da se još jednom vratimo na Petrica, zato što u ovim trenucima bi trebala trajati virtualna sjednica upravnog vijeća SAFU-a gdje se odlučuje o njegovom razrješenju. SAFU koji je u ovoj aferi pogodovao, zatvara oči, pristajao na skraćene postupke, nije propitivao pumpanje vrijednosti natječaja itd. Inače, priča se po gradu, noćna mora bilo koga tko radi sa europskim projektima. Tako je. Dakle, SAFU vam određuje korekcije krajnjim korisnicima za primjerice kriterije u javnoj nabavi. Evo daću vam primjer. Vi stavite kao kriterij, ne kao kriterij ocjenjivanja, nego ako stavite da vam je uvjet da osoba primjerice ima 3 godine iskustva u konzultantskim poslovima, oni će vam rušiti taj natječaj ili će vam staviti korekciju jer će reći da je to diskriminatorni kriterij. Jer da zašto bi stavili 3 godine iskustva? Znači, na toj razini. Ja vam znam slučajeve kada su se stavljale korekcije zbog kriterija koji su zaista bili razumni. Primjerice da oni koji žele sudjelovati na natječaju moraju dokazati da im strojevi mogu proći kroz recimo zidine u Dubrovniku, znači da moraju doći on the spot i da moraju provjeriti da li se to može jer se radi o vrlo specifičnom lokalitetu. Dakle, i to se smatralo diskriminatornim kriterijem kako će ovi iz Poljske na primjer doći. A naravno da moraju jer da bi se to vidjelo. Dakle, do te razine. Ja sam čuo za bizaran primjer gdje je odbijen trošak za radne stolove zato što su bili veće površine nego što je bilo propisano, tako, centimetri su bili u igri, a riječ je o stolu za opremanje ureda za projekt, tako ne je. O stolu. Tako je. Pa mislim, pazite, pa nas su, kad sam ja još radila na projektima, tjerali da dakle vi unaprijed u projektu napišete lokacije dakle s kojih će vam ljudi dolaziti na konferenciju. Dakle, 3 godine prije nego ta konferencija uopće bude. Bi ja trebala znati da će neko doći iz Osijeka, da će neko iz Rijeke, da će neko iz, ne znam, Piškornice. Dakle, nemoguće stvar. A u drugim europskim zemljama se isto tako ponašaju. Ne, da pa će, mislim, gledajte, to ovisi naravno od zemlje do zemlje. Ja samo mogu reći da se SAFU hvalio. I ne samo SAFU, nego sva naša tijela razine 2, da daju najviše korekcija, to znači konkretno kazni našim korisnicima europskih sredstava i da su po tome najbolji u Europi. Dakle, kao kriterij uspješnosti svog rada je SAFU uzeo upravo to koliko kazni, odnosno nepravilnosti, otkriva. Umjesto da se pomaže, naravno, krajnjim korisnicima da eliminiraju nepravilnosti ako ih ima, a ovakve, kad se radi o koruptivnim pokušajima, da se to onda zaista kažnjava. Gospođo Benčić, nekome su bili policajac, a nekome su bili kum. Nekome su bili kum. Puno hvala na gostovanju u današnjoj emisiji. Čekamo rasplet. Dakle, 2 oporbena zahtjeva. Jedan je za osnivanje istražnog povjerenstva o funkcioniranju SAFU-a, a drugi je zahtjev da državna odvjetnica što prije dođe u Sabor. Tako.